Nalazimo se dakle u kući Bukovac koja je rodna kuća i danas muzej našeg proslavljenog slikara Vlaha Bukovca. Bukovac se rodio ovdje 1855. godine u obitelji pomoraca i trgovaca, u obitelji italijanskog porijekla. Dakle, njegov djed Giuseppe Fagioni bio italijanski mornar iz okolice Genove koji je ovdje ispred Cavtata imao brodolom. I dok se njegov brod popravljao, on se zaljubio, ženio, odlučio je tu ostati i kupio je kuću na ovom mjestu. To je bila mala kuća, jednokatnica, koja je kasnije rasla sa nekoliko generacija obitelji Fagioni Bukovac i kojoj je zapravo današnji oblik dao sam Vlaho Bukovac, sagradivši atelje u kojem se danas nalazimo oko 1900. godine. Bukovčev otac je najprije dogradio istočnu jedinicu kuće, potom i ovu zapadnu do prvoga kata. Ono što je zanimljivo s tom istočnom jedinicom je da je ona oslikana i to rukom Vlaha Bukovca, dakle oslikao je zidove cijelog tog starog dijela kuće kao 17-godišnjak. To Bukovčevo rano djetinjstvo bilo je već izuzetno zanimljivo. On je dakle sa 12 godina otišao u New York. Roditelji su ga poslali u New York sa stricem. On je imao dvije sestre i jednog brata, pa su roditelji vjerojatno računali da će jednoga tako poslati u bolji život. On dakle kao 12-godišnjak dolazi u New York i započinje najprije raditi u jednom velikom skladištu ili kako bi se to danas nazivalo trgovinom, zapravo trgovina brodske opreme čiji je vlasnik bio njegov stric i očekuje stalno kako će krenuti u koleđ, to je zapravo bio cilj njegovog odlaska u Ameriku. Međutim, dogodilo se tako da je njegov stric ubrzo umro, da on ostaje u obitelji sa strinom koja se ubrzo preudala, dobila je drugo dijete. Tako da su Vlaha umjesto u koleđ poslali u popravilište za djecu na otočiću ispred New Yorka, na Hearts Islandu. Zapravo se našao u jednoj jako teškoj situaciji, jezik još nije savladao, a nije mu bilo ni jasno u potpunosti zašto se tamo zatekao. Vrijeme je proticalo, zanimljivo je da ga je iz tog popravilišta ponovo spasio njegov talent slikarski ili crtački. Tada je dakle, kako su i u popravilištu imali nekoliko sati dnevno škole ili nekakve naobrazbe, jednom je prilikom nacrtao portret Georgea Washingtona, prvog američkog predsjednika, što je primijetio jedan od njegovih odgojitelja i pozabavio se više s njime. Uzeo ga je sebi najprije u svojoj kući, a kasnije ga je i vratio toj strini. U to vrijeme su se već i roditelji njegovi pitali što je s njime, pisma su bila sve rjeđa, tako da je nakon 4 godine, dosta gorkog iskustva američkog, se Bukovac vratio u Cavtat. Međutim, dolazi u Cavtat kao 16-godišnjak, recimo, bez nekakvog formalnog obrazovanja i tada je odlučio da će nastaviti obiteljsku pomorsku tradiciju. Tada je u Cavtatu bilo moguće završiti tu kratku nautičku naobrazbu od nekoliko mjeseci i ukrcao se kao kadet na jedrenjak 8. Dubrovački i gotovo godinu dana on plovi Mediteranom, Crnim morem, čak izlaze izvan Gibraltara, plove gore do Liverpoola. Međutim, i ta njegova pomorska epizoda je dosta nesretno završila. Završila je padom u štivu broda jednu noć kad je pao u komu. Ponovo ga je odnjegovala jedna naša obitelj u Istanbulu i uspio se vratiti doma. I kad se vraća u Cavtat, u to vrijeme je njegov otac upravo nadograđivao istočnu jedinicu kuće s početka ove priče. I on je odlučio na poklon ocu ili na poklon svojim roditeljima ukrasiti zidove te kuće.
I otprilike tu rečenicu je on zabilježio u svojoj autobiografiji koju je napisao 1918. godine. Međutim, zidni oslici su bili prekriveni sa nekoliko slojeva boje sve do 1997. godine, kada su napravljena prva istraživanja koje su pokazale da je cijeli istočni dio kuće oslikan, kada su krenule i restauratorske kampanje koje traju do danas. Međutim, otkrile su jedan izuzetno zanimljiv poduhvat za 17-godišnjaka. On kaže da je oslike radio po uzoru na slikara Zebedea, odnosno Zebedea Piccinija, koji u to vrijeme radio u Dubrovniku, primjerice u Franjevačkom samostanu, u klaustru je Bukovac mogao vidjeti njegove oslike i odlučio se na jedan šematski oslik, recimo, koji je bio uobičajen u to vrijeme, ali s brojnim otklonima. Dakle, na zidovima ove kuće mogu se naći razne egzotične životinje, poput krokodila, mravojeda i slično, koje su mogle biti inspirirane svim ovim putovanjima o kojima smo ranije govorili, ali vjerojatno je kao predložak su poslužile i knjige ili već nešto što mu je u to vrijeme bilo dostupno. Svakako, tada se u Cavtatu pročulo da je Vlaho slikar i njegovi sumještani su dolazili obilazit kuću i vidjeti te zidne oslike. Međutim, kako je, eto, to njegov nemirni duh je zapravo obilježio cijeli njegov život, on tada odlazi s bratom Jozom najprije u Južnu Ameriku, u Peru. Tamo se zapošljava u jednoj tvornici vagona, oslikava, ukrašava isto vagone. Tamo je također zabilježeno jedno djelo koje je napravio, ali koje danas, nažalost, nemamo traga. To je bio portret tadašnjeg predsjednika Parda, koji je i osobno mu uručio, odnio na poklon, ali eto, dobio je samo zahvalu, što ga je malo razočaralo, nije to urodilo nikakvim daljnim uspjehom koji je možda i očekivao, tako da napušta Peru i odlazi u San Francisco. Sad, u San Francisco je bila nešto drukčija situacija, to je ipak bio grad u kojem je bila već i razvijena jedna umjetnička kolonija, koja je zapravo bilo jedno dosta zanimljivo i plodno područje za umjetnike, budući da su ih potpomagali brojni bankari, industrijalci, uopće dobrostojeći ljudi i obitelji koji su to vrijeme i podigli San Francisco. On započinje kao radnik u kavani. Također radi u jednom fotografskom studiju. Zanimljiv je i to trenutak kada se on prvi put susreće s fotografijom, kada otkriva kameru obskuru, kada sam sebi pozira i počinje raditi prema fotografiji nekakve kompozicije i portrete. Također uzima i prve poduke od talijanskog slikara Toietija. I tu i počinje njegov uspjeh, počinju stizati prve narudžbe, uglavnom se radi o portretima i čak počinju i dobre kritike se o njegovom radu objavljivati u tamošnjim novinama, što je sve presudilo njegovoj odluci konačnoj da postane slikar. Međutim, nije htio ostati u Americi, htio se vratiti u Europu, nastaviti školovanje tu. I vraća se u Europu 1876. godine s namjerom da ode studirati u Rim. Međutim, u Dubrovniku se te godine predstavlja s jednom slikom koju je napravio, izradio u San Francisco. To je slika Sultanija s jednim orientalnim motivom. Ona se danas nalazi u Modernoj galeriji u Zagrebu. I on Sultaniju izlaže u Šarićevoj ljekarni u Dubrovniku, koja je tada bila, pa rekli bismo, središte nekakvih kulturnih zbivanja, okupljala jednu intelektualnu elitu ili intelektualni krug. I s tom slikom on biva primijećen. Tu je ključnu ulogu odigrao dubrovački književnik Vlastelin Medo Pucić, koji je zapravo bio na neki način i središnja figura tog kulturnog ili intelektualnog kruga i koji je tada izrekao poznatu sintagmu habemus pictorem, ili imamo slikara.
I zahvaljujući Medu Puciću, on dobiva potporu i savjet ponajprije da ode studirati u Pariz. Tako da 1877. godine u pratnji Meda Pucića Bukovac odlazi u Pariz u vrijeme kad je otvoren Pariški salon koji je bila najveća izložba tada zapadnog svijeta. Medo Pucić ga najprije vodi kod češkog slikara Jaroslava Čermaka. Upravo u kući Bukovac traje izložba koja ispituje odnos Jaroslava Čermaka i Vlaha Bukovca. Dakle, Čermak je bio češki slikar koji je u drugoj polovici 19. stoljeća bio izuzetno cijenjen i u jugoistočnoj Europi. A upravo zahvaljujući tim platnima na koje prikazuje prizore južnih Slavena koji su pod potlačeni pod Osmanlijama i slične prizore. On dobiva brojne medalje, brojne nagrade na pariškim salonima, jako je poznat pariškoj publici i jako zanimljiv. Taj susret s Čermakom bio je kratak. Jedan susret se dogodio u Čermakovom ateljeu u Parizu. Čermak je nažalost bio već bolestan i nije ga mogao primiti na školovanje, recimo. Ali mu je preporučio profesora Aleksandra Cabanela i upis na Parišku akademiju, École des Beaux-Arts, što je bio dosta ambiciozan poduhvat. Međutim, Bukovac je ustrajao na tom putu. Dakle, odlazi ponovo s Medom Pucićem kod Aleksandra Cabanela. Poznata je ta priča da je on najprije odbijen. Međutim, dana mu je druga prilika, on je se vraća Cabanelu sa studijom ruke koja se čuva u kući Bukovac i Cabanel je zapravo na osnovu te slike i još jedne koju mu Bukovac donosi, prima ga na akademiju kao élève libre ili kao slobodni student. Tako započinje njegovo školovanje, dakle 1877. godine. Nakon 3 godine je on uspješno završio akademiju sa najvećim pohvalama. Međutim, ono što se dogodilo ranije i što je bilo izuzetno bitno za njegov daljni put, to je da je 1878. godina i ta godina je izuzetno bitna za njegov rad, budući da je po prvi put jedna njegova slika primljena na ovaj isti pariški salon koji smo ranije spominjali. To je bila slika Crnogorka na obrani koja je onako u temi, u žanru zapravo slijedi taj Čermakov put. I već je uspjeh bio da je primljen na pariški salon i da je zapravo to prvo naše ime ili ime jednog našeg slikara zabilježeno u analima pariškog salona. Pred sam odlazak u Pariz, on je po savjetu Meda Pucića slavenizirao svoje italijansko prezime Fagioni u Bukovac i tim imenom, u stvari prezimenom, se dalje koristi. Od tog trenutka, od 1878. godine, pa sljedećih 16 godina koliko je on proveo u Parizu, svake godine izlaže na pariškom salonu jednu ili čak više slika. Dakle, nekad se prijavljivao na salon i pod više imena, znači koristio Vlah Bukovac, Biagio Fagioni i pseudonim Paul Andres, tako da je da po nekoliko slika su posjetitelji mogli vidjeti na pariškom salonu. Te prve pariške godine obilježene su uspjesima, ali bile su za njega dosta teške. Onako financijski zapravo. Tako da je često mijenjao pozicije svojih ateljeja, mjesta stanovanja i slično. To se njegova pozicija ponešto promijenila sredinom 1880. godina. Tada već svoj atelje preselio na Pigal, dakle u neposrednoj blizini Montmartre, gdje je i bilo središte umjetničkog života ili uopće te umjetničke kolonije i gdje su ga primijetili engleski trgovci umjetninama, Vickers Brothers.
Tako da oni najprije te njegove uspješnice sa salona predstavljaju u Engleskoj, one se počinju dosta dobro prodavati. On također tada stupa u kontakt sa brojnim dobrostojećim obiteljima, pa mu ubrzo vikarsi više ne trebaju biti posrednici, već on direktno s njima surađuje. Boravi na sjeveru Engleske na tim prekrasnim imanjima, puno radi, dobiva velike narudžbe koje mu omogućavaju da sagradi svoj prvi vlastiti atelje. I to na Montmartru, na zaista jednom od najboljih mjesta u Parizu, u neposrednoj blizini Bazilike Sacré-Cœur, danas je to takva situacija. Što mu naravno donosi sve više i novih poslova, novih klijenata. Ono što je zanimljivo, za vrijeme svog pariškog razdoblja, on je stalno prisutan i u domovini. Dakle, osim u Dubrovniku, u Cavtatu, gdje boravi svako ljeto. On također posjećuje dalmatinske gradove, Split, Zadar. U Zadru, recimo, ima i prvu svoju samostalnu izložbu, gdje svaki put kad dođe, jednostavno pokreće taj društveni ili kulturni život tih manjih naših dalmatinskih gradova i donosi zapravo sve ono novo i predstavlja jedno potpuno novo slikarstvo i u ovim našim područjima. Vlaho Pukovac je u Parizu prvo razdoblje, dakle, od 1877. do 1892. godine. Pod kraj tog pariškog razdoblja se i oženio za djevojku iz Dubrovnika, Jelicu Pitarević. Oni započinju život zajednički najprije u Parizu. Međutim, pod kraj tog pariškog razdoblja iz domovine mu stižu velike narudžbe za poznate kompozicije Gunduličev san, kasnije i za Dubravku, i malo pomalo zapravo dolazi poziv da se on vrati u domovinu, odnosno da se vrati u Zagreb. Ključnu ulogu su tu odigrali biskup Josip Juraj Strossmayer, koji je na samom početku Bukovca podržao, dakle na početku njegove karijere, potom njegov tajni, krački, ali i Isidor Kršnjavi, koji je u to vrijeme bio, pa recimo, ministar kulture, današnjim rječnikom rečeno. Tako da Bukovac dolazi u Zagreb 1893. godine sa velikim očekivanjima, velikim idejama i velikim planovima. U Zagrebu ostaje do 1898. godine i to razdoblje često nazivamo početak hrvatske moderne, i zapravo zbog tog razdoblja i Bukovca nazivamo začetnikom hrvatskog modernog slikarstva. Ono što se u zagrebačkom razdoblju dogodilo, osim velikih narudžbi koje on izvršava, ovih spomenutih, potom zastor Hrvatskog narodnog kazališta koji je opće mjesto u njegovom radu, potom kompozicija Živio kralj koju radi na mjesto Dubravke koja je prodana u Budimpeštu gdje se i danas nalazi, on je okupio krug zapravo mladih slikara koji u to vrijeme studiraju uglavnom vani, izvan zemlje. Međutim, malo pomalo oni čak i odustaju od svojih stipendija i vraćaju se u Zagreb kako bi učili od Bukovca. Iako zapravo formalno obrazovanje nisu mogli dobiti u Zagrebu, akademija još nije postojala. Okupljaju se oko Bukovca u neformalnu, zagrebačku šarenu školu. Ono što Bukovac donosi u naše slikarstvo, to je ono što je jako cijenio i što počinje raditi u Parizu, a to je slikanje u pleneru, slikanje vani, dakle, rasvjetljavanje palete, šarene boje, ako to jednostavno tako možemo reći, što i slijede svi umjetnici koji su okupljeni oko njega. Osim slikara, tu su i kipari poput Valdeca, potom književnici i slično. Tako da se zapravo razvijaju brojne napredne ideje i provode. Osniva se novo društvo umjetnika, otvaraju se ateljeji
za umjetnike. Potom oni zajedno nastupaju vani, izlažu primjerice na milenijskoj izložbi. Međutim, kako ta njihova energija raste, nekako su sve više pod pritiskom i ovog vladinog odjela za bogoštovlje i nastavu i slično, tako da ih i pokušavaju na neki način onako staviti u okvire. U to vrijeme Bukovac gradi svoj drugi atelje na Tomislavovom trgu, izgradio je svoju kuću koja se i danas tamo nalazi, ukrašeno je pročelje Valdecovom skulpturom Roberta Valdeca i u dvorištu te kuće je bio izgrađen raskošni atelje. Međutim, u tom ateljeu proveo je manje od jednu godinu. Znači, kuća je izgrađena 1897. godine, da bi već 1898. Nakon dosta razočaran napustio i Zagreb i povlači se tada u Cavtat sa svojom mladom obitelji. On je naravno ostao u kontaktu sa ovim umjetničkim krugom u Zagrebu. Te godine se organizira i salon u umjetničkom paviljonu na kojem on sudjeluje, čak i u organizaciji. Međutim, onako s distance iz Cavtata komunicira, ali zapravo sve manje i manje sudjeluje u tom umjetničkom životu i umjetničkim zbivanjima. U Cavtatu, dakle, dolazi 1898. godine i tu ostaje 4 godine. U to vrijeme gradi, evo, već treći svoj atelje. Oko 1900. godine ovaj je prostor zanimljiv zato što je to jedan od prvih takvih prostora na našim područjima. Uopće govori, donosi zapravo taj duh o važnosti prostora koji umjetnik treba imati, da bi u njemu i stvarao i nekako kreva radio, da bi klijenti mogli dolaziti i da bi mogao jednostavno živjeti od svoje umjetnosti. U Cavtatu provodi dosta mirno razdoblje sa svojom obitelji, radi puno portreta po narudžbama, dakle, on je bio izuzetno cijenjen portretist. Na taj način i počinje i toga prati kroz cijelu karijeru. Međutim, radi i nekoliko većih i važnih dekorativnih kompozicija za Cavtat. Radi Karneval u Epidauru, koji se danas nalazi u Bogišićevoj zbirci u Cavtatu. Potom radi dioramu Kristov grob, jednu također zanimljivu dekorativnu kompoziciju. Danas ona nalazi u Pinakoteci župne crkve, a inače je zamišljena, poklonjena je župnoj crkvi kako bi se na Veliki petak, uskršnje razdoblje, postavljala u svetištu crkve. Jedna od najznačajnijih kompozicija koju u to vrijeme izrađuje, to je strop kazališta u Dubrovniku. Njega je možda jedno od prvih tako velikih dijela koji su nastali u ovom cavtatskom ateljeu i koji je, dakle, kompozicija je samo dvostruko krunisanje na nebu i zemlji i ona je montirana negdje početkom 1901. godine na stropu. Osim tog svog slikarskog djelovanja, opet je izuzetno aktivan u društvenom životu. S dolaskom Bukovca se osniva tamburaško društvo u Cavtatu, recimo veliki dio njih je i prikazan na kompoziciji Karneval u Epidauru. Sudjeluje također u radu cavtatskih društava Zora i Epidauru su nekakvim javnim izgradnjama i slično. U 1902. Bukovac obitelji napušta domovinu, napušta Cavtat i odlazi u Beč. Tamo se zadržava
jednu godinu. Uspješno izlaže u salonu Artin, tamo je također iznajmio atelje i imao je stan, živi s obitelji, onako pokušava se ostvariti. Međutim, te godine mu iz Praga stiže poziv da bude profesor na Praškoj akademiji, što je naravno prihvatio. 1903. godine se on seli u Prag i tamo ostaje gotovo 20 godina svoga života. Tamo i umire 1922. godine. Naravno da na polovici života nije bilo jednostavno ponovo počinjati iz početka. On je na Praškoj akademiji najprije izvanredni profesor, potom postaje i dobiva i stalno zaposlenje. Atelje mu je tada na Praškoj akademiji smješten. U tom ranom razdoblju da, nije mu bilo jednostavno, što se vidi u njegovom radu. Ključne su tu ili prijelomne godine bile 1905. i 1906. godina, kada 1906. naročito kada nastaju slike poput Fantazije, koja se također nalazi u kući Bukovac, ili Ormar buduće slave koja je danas izgubljena, ili Dolce far niente koja je iza nas i radio je nekoliko varijanti. Dakle, 1905. godine Edvard Munch, norveški slikar, ima izložbu u Pragu. Bukovac najprije na akademiji među svojim kolegama nije bio u početku dobro prihvaćen. On dolazi sa idejama francuske škole slikarstva, u Pragu je izuzetno jaka njemačka škola slikarstva, tako da je trebalo proći neko vrijeme da prodre sa svojim idejama u samo ovaj učenje na akademiji. Međutim, te 1905. kada Munch ima izložbu, tada se i studenti njegove klase počinju buniti protiv svog profesora Bukovca, jer u Munchu vide zapravo što je avangardno, što je novo umjetnost. I oni počinju odbacivati Bukovca kao pretradicionalnog i žele jednostavno krenuti nekim novim putem, što ga je naravno pogodilo i u profesionalnom smislu, ali i osobno. Te godine je često je bolestan, često izostaje s posla i izradio je samo par tih spomenutih ranije slika. Međutim, prijelomna je godina u njegovom radu u smislu da je na neki način prihvatio da je on zapravo pripada jednostavno kraju 19. stoljeća ili umjetnosti 19. stoljeća, a sve ovo novo što dolazi nije mogao možda ni u potpunosti razumjeti. Međutim, on je svojim učenicima ili svojim studentima dao punu podršku zapravo da se razvijaju na način na koji oni žele. On je bio zaista posvećen jako svom pedagoškom radu, učio je studente uvijek onim osnovama, kao sve ono što je i on prošao na Pariškoj akademiji. Međutim, puštao ih je kasnije da se svi razvijaju u onom smjeru u kojemu zapravo sve oni žele ili u kojem oni razumiju, što je bilo jako dobro, jer upravo iz njegove klase potiču pioniri češke avangarde. Oni su 1908. godine osnovali grupu Osma, to su slikari Fila, Špala, Peter Malongen. Dakle, ne možete ih zaobići kada, primjerice, posjetite Narodnu galeriju u Pragu. A zanimljivo je da su svi oni upravo potekli iz klase Vlaha Bukovca. Pariš u praškom razdoblju ne izlaže više toliko puno, imao je tek nekoliko izložbi. Naravno da se on svake godine, osim za vrijeme Prvog svjetskog rata, kad nije mogao putovati, vraća naročito u Cavtat, vraća se u domovinu. Ponovo radi nekoliko velikih tih javnih narudžbi, primjerice za Nacionalnu sveučilišnu biblioteku, koja je 1912. godine se zapravo završavala, kada on radi razvitak hrvatske kulture, veliku kompoziciju. U Pragu je također ostavio zanimljivu dekorativnu kompoziciju u općinskoj zgradi, obecni dom. On je dakle dekorirao Gregorovu dvoranu
koja je narudžbu je dobio njegov kolega s akademije, František Ženišek, koji se razbolio i nije mogao narudžbu izvršiti, izvesti do kraja. Tako da je Bukovac po njegovim malim slikama izveo te kompozicije i zaista je, kad uđete u dvoranu, prepoznatljiv je taj Bukovčev rukopis, ali se nije potpisao. Potpisana je, dakle, dekoracija krupnim tim Ženišekovim potpisom. Onako mi džentlmenski je napravio uslugu, iako evo, u kući Bukovac imamo i fotografije na kojima on upravo izrađuje te kompozicije. Prema kraju praškog perioda, osim dakle što je posvećen pedagoškom radu sa studentima, posvećen je i radu sa svojim kćerima. Poznato je da su njegove dvije kćeri, Ivanka i Jelica, također bile slikarice. One upisuju akademiju, dakle Praškoj akademiji, počinju studirati kod oca pred sam kraj njegovog života. Bukovac je iznenada umro u Pragu 1922. godine nakon putovanja u Ljubljanu i Beograd. U Beogradu je tamo izradio portret kralja i još uvijek nije odustao od te svoje ideje da se vrati negdje u domovinu, da svoj atelje preseli u domovinu i da tu završi svoj život. Međutim, nekako s tim putovanjem kao da su sve nade izgubljene. Na povratku u Prag pozlilo mu je i umro je isto veče. Umro je u travnju 1922. godine, što je bio naravno veliki šok za obitelj, ali i za češku i našu javnost. Zanimljivo je da je obitelj željela ispoštovati njegovu želju da bude kremiran, iako recimo nekoliko godina ranije je u Pragu tek otvoren prvi krematorij u Europi na Olšanskom grobu. I on je zaista kremiran u Pragu, komemoracija je održana uz najveće počasti njegovih kolega s akademije i državnika. Cijelo to ljeto su njegove kćeri izrađivali ukrasnu urnu brončanu u kojoj je smješten pepeo, da bi se na jesen, dakle, taj pepeo smjestio u urnu, i organizirano to veliko putovanje, zapravo obitelj ga je organizirala, putovanje iz Praga prema Cavtatu, jer on želio biti pokopan u Cavtatu. I zanimljivo je zapravo i to njegovo zadnje putovanje, najprije vlakom od Praga do Bakra, pa onda brodom niz obalu, gdje su mu u Splitu su došli na brod odati mu počast i položiti vijence. A naročito je svečano bilo u Dubrovniku. Nakon pristanka broda u Dubrovnik je organizirana ta velika povorka koja je preko cijelog grada pratila urnu preko Straduna do porta. U portu su ponovo održani svečani govori kad se ta urna i obitelj i ta uža pratnja ukrcala na mali brodić prema Cavtatu. U Cavtatu je opet dočekan, kako se opisuje, dočekali su ga konavljeni u zlatu. I nakon održanih govora je, dakle, ta urna položena na obiteljskoj grobnici Fađoni Bukovac uz molitvu prisutnih. I zanimljivo je da su bili prisutni Ivan Meštrović, koji je netom je bio dovršen upravo Meštrovićev mauzolej, pa je vjerojatno i tom prilikom bio tu. Branislav Nušić, koji je donio kraljev vijenac. Dakle, zaista je on uz najviše počasti je ispraćen na vječni počinak.
We'll be right back.